Bez obzira na izuzetno složene vanjsko-političke okolnosti u kojima se danas nalazi ne samo Hrvatska, nego i čitava Europa, čitav svijet, mi u Hrvatskoj imamo neke naše specifične, posebne probleme kojima se, nažalost, moramo baviti u ovim trenucima. A ti problemi se očituju u činjenici da se protiv dva člana vlade, protiv potpredsjednika vlade i ministra u vladi, vode kazneni postupci. Takva je situacija neodrživa. Ono što je naš stav, stav SDP-a, je da vlada mora u najkraćem mogućem roku odgovoriti na zahtjev državnog odvjetništva i ministru Aladroviću skinuti imunitet kako bi se omogućilo vođenje kaznenog postupka protiv njega. Međutim, isto tako, i u normalnim okolnostima bi bilo potpuno neodrživo da dva člana vlade sjede u njoj iako se protiv njih vodi kazneni postupak. U situaciji kakvu danas imamo, gdje nas kao posljedica rata koji se događa u Ukrajini čeka novi inflatorni udar, čeka novi udar na najsiromašnije, koji uvijek budu najviše pogođeni krizom, potpuno je nemoguće, potpuno neodrživo da resorni ministar većinu svojeg vremena provodi razmišljajući o tome kako će se obraniti u kaznenom postupku, a ne o tome kako će voditi svoj resor. Zbog toga ministar Aladrović i potpredsjednik Milošević moraju otići iz vlade. Ako oni to neće učiniti sami, premijer ih mora razriješiti jer je ovakva situacija naprosto neodrživa. Jeste li za rekonstrukciju vlade ili su opcija prijevremeni izbori? Što se nas tiče, ova vlada je izgubila kredibilitet. Sada već imamo jednog člana koji je morao otići jer se protiv njega vodi kazneni postupak. Imamo još dva člana koji sjede u vladi protiv kojih se vode kazneni postupci. Tri člana vlade, tri kaznena postupka. To je naprosto neodrživo. To više nije pitanje rekonstrukcije, to je pitanje legitimiteta te vlade. I ova vlada u ovom obliku ne može opstati. Dobro, izbori jesu opcija. Vama je učili smo ovdje Anku Brak Taritaš koja kaže da sad nije trenutak za izbore. Čini mi se Franko Vidović isto to govori. Ako govorimo o situaciji koja se događa danas, onda danas nije trenutak za izbore. Međutim, mi ćemo vjerojatno kroz nekoliko dana biti, pa reći ću tu riječ, pametni i znati što se događa u Ukrajini, u kojem smjeru ide ovaj rat. Međutim, podsjetit ću da dvije članice Europske unije u našem susjedstvu kroz cirka mjesec dana imaju izbore. Jedna je Slovenija, druga je Mađarska. One, koliko je meni poznato, u ovom trenutku ne razmišljaju o odgodi tih izbora. I onda se postavlja pitanje, ako je nešto moguće u drugim članicama Europske unije, zašto bi to bilo tako sporno u Hrvatskoj? Mi u ovom trenutku nemamo samo vanjsko-političke probleme. Mi imamo ozbiljne probleme koje tište naše građane. Jedna je inflacija. Bez obzira što je vlada najavila paket mjera koje bi trebale olakšati inflatorni udar, mi te mjere još uvijek nismo usvojili. Ne znamo kada ćemo o njima raspravljati u Saboru, a i kada budemo raspravljali u Saboru, svakako ćemo morati razgovarati o tome jesu li predložene mjere koje su formulirane u trenutku kada rat još nije izbio dostatne. To je definitivno nešto o čemu trebamo govoriti. Drugo je obnova. Obnova koja je teška 100 milijardi kuna. Ona stoji. Mi u ovom trenutku još uvijek nemamo ministra koji bi se njome bavio. Naravno da u pogledu stajališta o tome kako ćemo se postaviti prema ruskoj agresiji, kako ćemo se postaviti prema vanjsko-političkim ugrozama koje Hrvatska ima, moramo biti jedinstveni. Ali isto tako, to ne znači da smijemo zanemariti stvarne probleme koje naši građani imaju unatoč tome ili baš zbog toga i na koji način ćemo ih adresirati. A bojim se da ti problemi padaju ne u drugi plan, u treći ili četvrti, a to je nedopustivo. Ljudi sa Banije su u ponedjeljak ukazali na svoje probleme. Mi ih ne smijemo zaboraviti. Da, mi se moramo potruditi da pomognemo izbjeglicama iz Ukrajine. Moramo napraviti sve što je u našoj moći da tim ljudima osiguramo krov nad glavom. Ali ako se ne budemo bavili energetskom krizom koja prijeti Hrvatskoj, onda nećemo imati primjerice novca da platimo grijanje za naše ljude, kao niti za one koji nam dolaze kao izbjeglice, tražeći od Hrvatske pomoć.
To su ozbiljne stvari o kojima moramo razgovarati. Zato još jednom, danas nije trenutak za izbor. Ali već kroz nekoliko dana, kada budemo pametniji oko toga u kojem smjeru ide ova kriza, onda ćemo o tome morati razgovarati, jer vlada iz koje jedan ministar mora otići zbog kaznenog postupka, a protiv još dva člana se vode kazneni postupci. I ne znamo hoće li to stati samo na njima i na temelju onoga što ste vi mediji pisali, što ste vi mediji otkrili, nije vlada koja može donositi odluke, nije vlada koja može stabilno, meritorno, pametno i dugoročno odlučivati. Jer to znači da ćete povući inicijativu gore koju ste predali? Inicijativa koja je predana ne može doći na raspravu, osim ako vladajući to ne odluče, 60 dana. Dakle, u sljedećih 60 dana imat ćemo prilike razgovarati, promatrati u kojem smjeru ide situacija i u Hrvatskoj i u našem okruženju, i onda ćemo nakon isteka tog roka moći donijeti odluku što je najpametnije za Hrvatsku za napraviti u tom trenutku. U krajnjoj liniji, kao što sam rekao, imamo dvije članice EU koje su obje naši susjedi, u kojima bi se izbori trebali dogoditi kroz mjesec dana, treba promatrati što će se i u tim državama događati. Što ukoliko bi premijer odbio ovaj zahtjev na dokaz za ministra Aladrovića? Ja to ne mogu niti zamisliti. Dakle, državno odvjetništvo, tijelo nadležno za pokretanje kaznenog postupka, je zatražilo skidanje imuniteta za člana vlade. Koliko je meni poznato, kada god se takva situacija događala u saboru, sabor je to jednoglasno, eventualno sa nekoliko glasova protiv, uvijek usvajao. Uvijek. Ne mogu zamisliti da bi Vlada Republike Hrvatske odbila dati suglasnost da se protiv jednog njenog člana vodi kazneni postupak. Ako bi to vlada napravila, onda bi to bilo napad na ustavni poredak Republike Hrvatske, napad na samostalnost državnog odvjetništva i stajanje na stranu kriminala. Jednostavno mislim da Hrvatska nije zemlja u kojoj se to može dogoditi. Zato o tome u ovom trenutku neću govoriti. Vlada je, koliko je meni poznato, sutra, i onda ćemo vidjeti koja će biti odluka. Ali očekujem da vlada donese jedinu razumnu, pa čak i jedinu moguću odluku, a to je da odobri vođenje kaznenog postupka. Osim, ako predsjednik vlade već danas ne razriješi ministra o kojem se radi i potpredsjednika vlade protiv kojeg se također vodi kazneni postupak. Dobro, je bilo sporno da je premijer i vlada da su se uzeli nekoliko dana da proruče taj zahtjev, on potek donese odluku. Mislim, nije riječ o privatnoj tužbi, riječ je o službenom zahtjevu za istragu koju vodi. Da, nije riječ o privatnoj tužbi, riječ je o službenom zahtjevu koji je došao od strane nadležnog tijela Državnog odvjetništva Republike Hrvatske. Znate kako to funkcionira kada je sabor u pitanju, kako se mandatno-imunitetno povjerenstvo često sastaje već u danu kad je došao zahtjev. Međutim, pitanje zbog čega su odlučili čekati je pitanje koje očekujem da postavite predsjedniku vlade i sa zanimanjem ću poslušati njegovo obrazloženje. On je rekao da ima svoje vrijeme, da ima vrijeme na pitanje kad će, kada odkada. To pokazuje jedan stav prema onim institucijama koje bi trebale nezavisno raditi svoj posao bez obzira na pritisak politike. Ako je državno odvjetništvo u svojem radu utvrdilo da postoje elementi kaznenog djela, onda bi vlada to trebala prihvatiti. A ako vlada to neće prihvatiti, onda bi vlada itekako trebala objasniti zbog čega smatra da je državno odvjetništvo pogriješilo i što će poduzeti da se te greške isprave. Ali kažem, ne mogu u ovom trenutku niti zamisliti da bi vlada mogla odbiti zahtjev državnog odvjetništva, tako da ćemo o tome pričati ako se takva odluka donese. Hvala.